Na samom kraju svijeta, gdje su led i snijeg beskonačni, živio je pingvin Petar. Petar je oduvijek bio znatiželjan, pa je jednog dana odlučio napraviti balon od velikih komadića leda i snijega. Napunio ga toplim zrakom iz gejzira i krenuo u pustolovinu. Ali vjetar je bio jači nego što je mislio. Odnio je Petra daleko, sve dok nije sletio usred guste, zelene džungle. Bio je zapanjen. Ovdje nije bilo snijega, već visoko drveće, šarene ptice i majmuni, koji su ga znatiželjno promatrali. Što je ovo mjesto? Pitao se Petar dok mu je od topline kapao znoj. Prva koja mu je prišla bila je papiga Luna. Tko si ti? Upitala je, naginjući glavu. Ja sam pingvin, dolazim iz dalekog hladnog svijeta, odgovorio je Petar. Luna se nasmijala. Ovdje nema snijega, ali imamo rijeku koja hladi. Dođi, pokazat ću ti. Petar je krenuo za Lunom i uskoro upoznao još stanovnika džungle. Veselog majmuna Toma, koji mu je pravio hladovinu velikim listom, i staru kornjaču Miru, koja mu je pričala priče o džungli. No, jedne noći džunglu je zahvatila oluja. Rijeka je nabujala, a mnoga stabla su se srušila. Petar je odmah smislio plan. S Lunom, Tomom i Mirom napravio je splav od srušenog drveća kako bi pomogli životinjama koje su ostale zarobljene. Kad se oluja smirila, svi su slavili Petra kao junaka. No, Petar je znao da mora kući. Hvala vam na svemu, prijatelji, rekao je. Nikada neću zaboraviti ovu pustolovinu. Uz pomoć životinja, balon je opet bio spreman. Petar je mahnuo i krenuo kući, noseći uspomene na džunglu u svom srcu. I tako je naš pingvin naučio da iako dolazimo iz različitih svjetova, prijateljstvo nema granice.